Na sveopće zadovoljstvo roditelja, mnoga djeca priključila su se prvoj razmjeni igračaka koju je priredila Surla, odnosno Samoborska udruga roditelja za lokalne aktivnosti. Poduzetni mališani trampili su se sa svojim vršnjacima, a ujedno počistili ladice pune igračaka koje ih više ne vesele. Baš i ne razmijenjam, više dajem, ne trebaju mi igračke, imamo ih hrpu doma i samo smo ih sve donijeli i drago mi onda kad ih neko drugi uzme i kad ono, nekom je to potrebno, ipak su sretni kad imaju sve te igračke. Došao sam na razmjenu igračaka da se možemo mijenjati, zato ja želim neke fora igračke i drugi žele fora igračke. Tu imam Star Wars društvenu igru, imate likove neke Star Warsa. Bila je ovo prilika da djeca nabave nove igračke na održiv način ili ih barem daruju drugomu i na dolazeće blagdane dočekaju raščišćenih polica. Baš mi je drago da sam Luciju na kraju prijavila jer je ideja je super i dobro je da je prije Svetog Nikola i tako da ne moramo u dućan, nek ćemo danas to riješiti. Djeca očito uživaju, igraju se. Razmjenu igračaka obavljala su djeca, a zbog protuepidemijskih mjera za sudjelovanje je bila potrebna i prijava. Svi stariji od 16 godina trebali su imati važeće koronavirus potvrde, bilo da se radi o cijepljenju, ozdravljenju ili testu. Surla i Bunker, unatoč svim uvjetima, uspješno su priredili događaj. Ovo je premijerni event koji ćemo nastojati ponavljati u nekom ritmu, minimalno godišnje, a vidjet ćemo da li će biti potrebe možda ovoga veće frekvencije, tipa kvartalno ili slično. Uglavnom, kao što vidite, iza mene su djeca, možda s ove strane. Iz Surle kažu da postoji prilika za razmjenu odjeće i obuće, ali ovog puta razmjena je uključivala samo igračke. Djeca su zapravo donijela igračke s kojima se ne igraju često ili koje hoće ovoga se riješiti, a s druge strane možda hoće neku igračku uzeti, a neke igračke donirati dalje. Uvjet je bio da igračke moraju biti u dobrom stanju te da novčanih nagodba nema. Uvjete pri pojedinim razmjenama određivali su sami sudionici, odnosno djeca, a cilj svega jest približavanje važnosti igračaka, ali i recikliranje igračaka koje bi u suprotnom, kada tada, vjerojatno bile bačene.